Evo, ja vas sve skupa pozdravljam i zahvaljujem što ste došli na presicu. Želja mi je najaviti još jednom, sad i službeno, okrugli stol koji će se sutra održati u suradnji, dakle ja ću biti domaćin kao zastupnik, u suradnji sa udrugom U ime obitelji gospođe Željke Markić, gdje će suradnici gospođe Markić iznijeti niz povreda, egzaktnih, dakle povreda ljudskih prava u javnom prostoru skupina muškaraca, dakle koje mole svake prve subote u mjesecu diljem Hrvatske na gradskim trgovima. Dakle, tu se radi o povredi prava na slobodu govora, na slobodu izražavanja, sve ono čime se ja bavim već više godina i puno duže nego što sam u politici. Dakle, uvijek mi je bila želja zagovarati i ljudska prava, osnovna prava onih koje medijski mainstream ne želi uzeti u svoju zaštitu, već selektivno promovira samo ona prava koja su od prava onih skupina koje su ideološki podobne, one druge u najmanju ruku zaboravlja. Dakle, time sam se oduvijek bavio, nastavit ću se baviti i zato mi je drago da ih sutra mogu ugostiti ovdje u Hrvatskom saboru. Nadam se da će razgovor, to jest da će okrugli stol biti proteći u tolerantnom tonu, da će se otvoriti sve teme i nakon okruglog stola da ćemo izjave. Drugi dio ove važne teme je, ako ste primijetili, klub Mosta, klub Možemo ide sa svojim paralelnim okruglim stolom točno u vrijeme kada smo mi već ranije zakazali svoj okrugli stol. Dakle, oni idu trolati naš okrugli stol i zapravo spriječavati kvalitetnu javnu raspravu. Oni su bili pozvani da dođu na naš okrugli stol. Mogli su svoj zakazati 2 sata kasnije, mogli su ga zakazati sutra. Ne, oni su zakazali baš u vrijeme kada se održava naš. I gle čuda, na njihov dolazi pravobraniteljica za ravnopravnost spolova, na naš šalje svog zamjenika. I to puno govori, dakle, da zapravo da se uopće ne zna što pravobraniteljica zagovara, a sad vam je vjerojatno i jasnije zašto njezino izvješće nismo prihvatili. Dakle, mi smo prvi zakazali svoj okrugli stol, na nas se nije odazvala, na njihov se odazvala. Nije se odazvala na naš, zato što nam ideološki nije bliska i nije nepristrana kao što bi trebala biti, već je dio njihovog ideološkog miljeja. Dalje, ovdje se postavlja pitanje, vi svi mediji također možete, predstavnici medija možete postaviti pitanje zbog čega se to radi, zašto se želi onemogućavati kvalitetna javna rasprava, zašto se oni boje doći na naš okrugli stol i razgovarati, kao što se ja ne bojim, kao što se nikad nisam bojao dolaziti na njihove. Ja, recimo, osobno bih vrlo rado da nije to u vrijeme dok se održava naš, ja bih došao na njihov i razgovarao bi argumentirano o temama koje su oni postavili. Možda sa potpuno drugačijeg stanovišta, ali bi razgovarao. Oni na naš ne žele doći, predstavnici SDP-a šalju pisma koje kakva, zapravo koja nemaju veze sa suštinom stvari, a predstavnici Možemo idu čak i agresivnije i idu trolati naš skup organizirajući svoj. Mislim da to nije korektno i da to pokazuje zapravo jesu li ti ljevičari liberalni i jesmo li mi tako zadrti i bojimo se javne rasprave. Ja mislim da je upravo obrnuto, da se mi ne bojimo nikakve rasprave jer su argumenti na našoj strani, a oni očigledno imaju problem s argumentacijom pa idu trolati tuđe skupove. Evo, hvala. Ako imate kakvih pitanja u vezi toga, stojim na raspolaganju.